Dobar večer, poštovani gledatelji. Prije svega, zahvalit ću se Ivici Kostoviću, sjajnom hrvatskom skijašu koji nas je zadužio sa mnogim medaljama, sa mnogim uspjesima od kojeg smo navijali, čak i onda kada nije samo skijao, nego kada je osvajao Island, osvajao Grenland i mnoge, mnoge druge stvari. Dakle, još jedan put dobar večer vama i dobar večer Ivici Kostoviću. Hvala na ovom ljubaznom gostoprimstvu u vašem domu. Dobar večer i dobrodošli. Ivice, ajmo krenuti onako s onim što je otprilike svježe. Vaš otac je izjavio, ma ne bi Ivica više skijala. Šta je to? Je to točno ili nije? E, gledajte, mislim, to je pitanje koje se stalno povlači. Mislim da mi to pitanje postave najmanje pa desetak puta dnevno sa različitih strana. Ja mislim da sam se ja dosta rano već odredio u vezi tog pitanja. Rekao sam da ja sigurno nećete od mene službeno čuti da ja završavam natjecateljsku karijeru. Mogu vam samo reći da ću sigurno biti uz stazu ili na stazi i ove sezone, ali još naravno ne znam točno u kojoj ulozi. Vaš otac ne odmara, vaš otac pokušava stvoriti nove Kosteliće. S kime konkretno sada radi? Sada radi sa braćom kolega, Samuel i Elias kolega. To su naši mladi perspektivni skijaši. Elias već ima i medalju sa svjetskog juniorskog prvenstva. I ti dečki već dulje vrijeme treniraju uz mene na kondicijskim pripremama, tako da i roditelji su dugogodišnji prijatelji, pa drago mi je da je otac mogao preuzeti te dečke. Čini mi se da su dosta perspektivni i da će se moći okoristiti kroz rad s mojim ocem. Kakva je perspektiva hrvatske skijaške reprezentacije koja je krenula u novu sezonu? Nedavno je bilo i okupljanje, ima tu i starih vukova, da tako kažem, ako možemo uopće reći zanatka da je star, ali u svakom slučaju je stariji od onih koji su se tamo predstavili. Što vi očekujete? Pa Natko je ono sada predvodnik tog tima. Tu imamo naravno i nekoliko mlađih skijaša. Zubo koji se već etablirao u svjetskom kupu među 30-oricom veleslalomaša. Matej Vidović koji je zapravo sad već na pragu prve 30-orice u slalomu. I Istok Rodeš, svjetski juniorski prvak u slalomu, vrlo perspektivan mlad momak. Imamo tu i dvije cure koje su također vrlo dobre. Ja se nadam da bi ova sezona mogla donijeti neki konkretni pomak prema napred. Nadam se da će Mate Vidović uspjeti se probiti među prvih 30 slalomaša u svijetu, a isto tako se potajno nadamo da bi to možda mogao učiniti i netko od ovih mlađih, dakle ili Elias kolega ili Istok Rodeš. A za Natka, on se vraća od jedne ozljede i za sada još ga nisam vidio na skijama. Nadam se da se može vratiti među 30-oricu u brzim disciplinama, dakle ili u super veleslalomu ili u spustu. I mislim da je to također bitno za cijelu reprezentaciju da on to uspije, jer to će biti jedan poticaj za ove mlade dečke da mogu dalje napredovati kroz brze discipline. Ti mladi dečki i djevojke koji su u reprezentaciji, imaju li oni preveliki možda respekt prema vama, pa se možda nešto vas ni ne usude pitati za neki savjet, ili ste se ipak toliko dobri, pa da neću reći prijatelj, ali jako dobri poznanici, pa da znate kako to, vi ste svašta osvojili, stariji ste od njih, je li vas se boje pitati neki savjet? Ja nemam taj osjećaj. Mislim, ako oni imaju bilo kakvu zadršku, mislim da naravno je ne bi trebali imati. Ja sam čovjek koji vrlo rado pomogne drugima, a posebno onim momcima i djevojkama koji su dio članovi naše reprezentacije, jer to su ljudi koji se jednostavno možda i nastavljaju na moju priču. Tako da prema njima, mogao bih reći, osjećam čak i neku odgovornost.
Ja se nadam da im mogu pomoći, ali naravno s njihove strane na njima ostaje da li će poslušati te savjete ili ne. Hoće li se Ivica jednog dana baciti u trenerske vode poput oca Ante? Za sada ne, nemam te ambicije. Također mislim da je ne bi bilo dobro da pokušavam biti trener tako rano, trebam skupiti još dosta iskustva i mislim da je trener jedna profesija koja se previše olako uzima i Ivice, osvojili ste sve moguće skijaške staze, brojne medalje, no u zadnje vrijeme počeli ste osvajati Grenland, Island. Pa ajmo ovako pitanje. Što vam je to trebalo? Mislim, mi se svim vama divimo kad to gledamo na video iz toplih soba, kraj kamina, pa čak možda na nekakvom kafiću kojem ne radi grijanje, ali biti tamo na Grenlandu, osvojiti to, stvarno izgleda nevjerojatno. Znamo da volite adrenalin, znamo da volite izazove, no svejedno. Otkud ta ideja? Pa gledajte, ja sam jedan čovjek koji provodi puno svojeg vremena u prirodi. Moj sport je stvarno privilegija zbog toga jer se odvija u jednom prekrasnom okruženju, u prirodnom okruženju. Od uvijek sam vrlo vezan za prirodu i ja i cijela moja obitelj. I mogu reći da se kroz godine i u meni razvila neka ljubav prema divljini, prema prostranstvu, prema nekakvom iskonu. Odnosno, shvatio sam da smo jedna od posljednjih generacija koja može uživati u toj netaknutoj divljini. Za još uvijek netaknutu divljinu treba ići relativno daleko, odnosno meni su se sviđali dakle ti neki polarni krajevi, na kraju krajeva spoji se tu ljubav i prema snijegu, pa neću reći da je postoji ljubav prema hladnoći, ali to je jednostavno jedan ambijent u kojem sam proveo veći dio života i zbog toga sam želio iskusiti ta putovanja u polarnim krajevima. Druga stvar, naravno svaki čovjek traži neki izazov za sebe. Meni je to predstavljalo izazov i odnosno predstavlja mi izazov, dakle bivanje i djelovanje u teškim uvjetima i na kraju krajeva ipak i uživanje biti tamo u tom prostranstvu, savladavati velike udaljenosti i sve naravno uz svojim vlastitim snagama. Pa na kraju tako sam se odlučio da bih prešao Island. Ta ideja mi je došla još, mogu reći, prije 10 godina kada sam prvi put bio tamo. Gledao sam tu ogromnu zemlju i mislio sam si da bih želio jednom se naći u toj divljini. I nakon uspješnog prelaska Islanda, nekakav prirodan korak, kao sljedeći korak mi se činio Grenland. Imam dobrog partnera, imao sam dakle dobar trening iza sebe i onda smo ove godine prešli i Grenland. Nije išlo naravno glatko ni blizu kako možda neko može očekivati, iako ne znam i puno o Grenlandu, vidjeli smo i dokumentarac. Što se dogodilo sa Mihom, vašim suputnikom, vašim prijateljem? Znamo da je stradao, što se dogodilo? Pa oba dvojica smo pretrpili ozebline. Miha je imao malo ozbiljnije ozebline na rukama, na jednom prstu. Nažalost, tu je izgubio nekoliko milimetara prsta. Međutim, možemo reći da tada kada smo vidjeli te ozebline, kada su se prvi put dogodile, naši strahovi su bili puno veći da će možda izgubiti cijeli prst, ali srećom oporavak je protekao dobro i on ima potpunu funkciju
što se toga tiče. Naravno, s druge strane, meni je bilo teško, mislim da je jedno putovanje koje je trebala biti lijepa avantura, jednostavno se pretvorilo u nekakvo teško probijanje kroz slabo vrijeme i ne mogu reći da smo sa tog grenlandskog putovanja odnijeli jednaki broj lijepih koliko i loših sjećanja. Je li vas bilo strah? Jeste bili blizu smrti? Ne, to ni slučajno. Nakon povratka sa Grenlanda, mediji u Hrvatskoj su malo prenapuhali cijelu stvar. Mi nismo ni u jednom trenutku bili u životnoj opasnosti. Bili smo stisnuti, nažalost, s vremenom. S jedne strane, putovali smo sa vrlo laganom prtljagom, što je dakle uključivalo samo 20 dana hrane. I kada je počela serija dana sa vrlo lošim vremenom, vrlo lošim vremenskim uvjetima, koja nas je usporavala stalno i crpila snagu iz nas, mi smo se dakle našli u jednom trenutku u situaciji da smo imali još 5 dana hrane, a je bilo još 140 km do cilja. Dakle, u tom trenutku više nismo imali inicijativu, odnosno morali smo svaki dan napraviti određenu kilometražu bez obzira na vremenske uvjete i tada zapravo su te nevolje sa ozeblinama se i dogodile jer smo morali putovati po vremenskim uvjetima po kakvima se ne bi trebalo putovati. Nacional, najutjecajniji politički tjednik u Hrvatskoj. Pronađite utorkom na kioscima. Nacional, novine koje mijenjaju Hrvatsku. Nacional, na krilima demokracije. Osjetite eleganciju na vašem dlanu s Noa H10LE. Non Carbon, čisti motor, štedi gorivo. Uklanjanje naslaga ugljika iz unutrašnjosti motora vozila. Revolucionarna, sigurna i potpuno neinvazivna metoda. Čisti motor i štedi gorivo. Non Carbon EU. Non Carbon. Danas puno mladih odlazi u inozemstvo, a mi želimo da naši proizvodi odlaze u Dublin, Tokio, Pariz, New York. Ali mi želimo ostati u Slavoniji. Sami uzgajamo hranu za svoje životinje, radimo sočne proizvode blagog okusa i nježne teksture. Znamo točno što je u svakom našem proizvodu, jer je važno što jedete, kako biste i vi živjeli zdravo i dobro. Vjerujemo u Slavoniju. Vjerujemo u dobro. Kakvi ste inače po pitanju hrane, jeste li izbirljivi i kakvi ste kad treba nešto pripremiti? Nisam previše izbirljiv, mogu reći stvarno da jedem generalno sve. A što se tiče pripremanja hrane, ja nemam naravno pojma o tome. Mislim da znam ono nešto osnovno, skuhat paštu i napraviti jaje na oko, ali ništa više od toga. Kako se snalazite u ulozi oca? Pa za sad dobro. Mislim da je to neka prirodna stvar, tak se meni barem čini. Ne osjećam da je to nekakvo opterećenje. Mislim da je ono, druženje sa djecom je blagoslov i ogromno zadovoljstvo, više od zadovoljstva. Tako da jako sam sretan da sam se mogao naći u ulozi oca.
Na društvenim mrežama često objavljujete filmiće ili nekad i fotografije sa nasljednicima. Ovo kad kažem nasljednici, znate kako odmah mediji kreću, jo, evo novi skijaša, super, trljaju ruke. Što vi mislite? Naravno, usmjeravate ih prema prirodi, ono što je najvažnije. No što mislite kako će se to na kraju odraziti? Hoće li krenuti vašim stopama? Ja ne znam to. Ivan je jako zainteresiran općenito za skijanje i zanima ga to za sada. Da li će se to nastaviti i dalje, to ne znam. Ali ja ću svakako ih podupirati i poticati na to da se orijentiraju prema sportu, eventualno prema skijanju, pa ćemo vidjeti kakve će biti njihove preference i da li će se oni htjeti ozbiljno pozabaviti s tim sportom. Je li Ivan svjestan kakvog oca sportskog velikana ima? Ne znam. Pa često je sa zanimanjem gleda tu neku gužvu koja se ponekad stvara i mislim da vjerojatno shvaća više nego što bi čovjek pomislio na prvi pogled. Vaša sestra, a dovoljno reći Janica, to je stvarno dovoljno reći u Hrvatskoj, ali i u svijetu, Janica, ne treba čak ni prezime reći, a kad se kaže prezime, onda je to kompletna slika, već dosta dugo je na jednoj novoj funkciji. Jeste i vi zadovoljni kako se ona snalazi i koliko općenito se čujete s njom, komunicirate na dnevnoj, tjednoj bazi? Janica je ušla u taj posao sa velikom motiviranošću i otvorenim srcem. Znao sam i od početka, a i ona je znala da je to posao koji je težak, koji podrazumijeva balansiranje između mnogih interesa i koji je općenito prilično stresan. S druge strane, znao sam da će se i ona ozbiljno baviti s tim poslom i to se zapravo i dogodilo. Ona se zapravo stvarno sasvim posvetila tome. Ja ju relativno rijetko viđam kod kuće, ali čujemo se, mislim, gotovo svakodnevno, naravno. Tu i tamo mi zna ispričati poneku dogodovštinu sa posla, ali prilično je zauzeta i ne znam koliko uživa u tome, ali još uvijek je jako motivirana i vrlo je predana tom poslu. Da vama dođe takva jedna ponuda, otprilike iz posla kakvog se bavi Janica, ili bi pristali? Ne. Mislim, ja više volim svoj neki mir nego sučeljavanje sa mnogim interesima i sa mnogim karakterima. Jednostavno, više volim otići u tišinu prirode nego nemam želju uopće se baviti s nekim sličnim sportom u kojem moram koordinirati veliki broj ljudi na duže vrijeme. Kako ćete se osjećati kad čujete huk u blizini Sljemena, kad krene još jedna snježna kraljica, i to vrlo brzo? Osjećate se dobro, kao i uvijek. Odlično zapravo. Taj sljemenski huk je ono trademark sljemenske utrke i meni će to uvijek podsjećati na ono, na neke dane ponosa i slave. Ide sviranje, je li gitara zapuštena ili je upražnjavate koji put sviranje? Pa upražnjavam koji put sviranje, definitivno. Sad uskoro ću svirati na jednom festivalu, Zagorje Blues i Etno Festival u Zaboku u studenome, tako da se malo za to pripremam, ali gitara je uvijek sa mnom i ona je moja vjerna prijateljica. Koji su vam još hobi kad ste doma, je li možda ovdje ovaj kauč, mjesto gdje se koji put bacite, izležavate, upalite možda TV? Eventualno kratko, ne, to nije inače moj stil, ali imam dosta hobija. Često zapravo uopće ni nisam kod kuće, dosta jedrim i također bavim se malo i sa fakultetom. Sada sam upisao magisterij i ima dosta stvari na mom rasporedu.
Ivice, što reći nego puno hvala za ovaj razgovor i puno sreće u nastavku, pa možda i skijaške karijere ili u nastavku osvajanja nekih nedirnutih tih područja gdje god se oni nalazili. Hvala vam lijepa.